Drage moje pratiteljice, puno poštovani pratitelji, evo nas u najnovijem mojem prilogu iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. Hvala svima koji me pratite, koji komentirate ili lajkate moje priloge. Dragi moji, danas kad je već u Lici zakoračila zima, ja vas vodim u proljeće podno Dinare na riječicu Krčić. Zapravo ćemo krenuti od izvora Krčića prema vodopadu koji se zove Krčić Buk. Ovo je jedan od izvora Krčića. Iznad mene nadvila se velebna planina kao štit Dinara. Mostovi i ruševine vodenica govori me da se na Krčiću nekad dvijao vrlo zanimljiv život. Da, i ovaj most je nekad spajao dvije obale Krčića. I baš u proljeće vode u Krčiću su najjače i najobilnije. Sva ova silna voda odlazi u rijeku Krku, čiji je izvor ispod samog Krčić Buka. Ljepota ove riječice neupitna je. U proljeće krčeći procvate. A tko je napravio ovu cestu pored Krčića i tko ju je obnovio, govori ova tabla. Zanimljivo je i to da ovaj silni Krčić preko ljeta presuši. Zapravo se po njegovom dnu preko ljeta može i hodati. Puštam vas da malo uživate u ljepoti ove silne vode.
i tako uz ove silne brzace koje tvori riječica Krčić, sve smo bliže prekrasnom Krčić Buku. A cestu po kojoj se upravo vozim sagradio je Napoleon Bonaparte. Makadamska je ovo cesta koju ne bi trebalo asfaltirati zbog autentičnosti. Jer sve na ovoj cesti i uz nju je u nekom prošlom vremenu. I evo me, iznad samog sam prekrasnog Krčić Buka. Ovdje vas puštam da bez mojih komentara uživate u viđenom. I tako, dragi moji, bila je to jedna proljetna šetnja uz prekrasnu riječicu Krčić. Odakle vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili.